Dobro, krenimo redom. Sad, što nam je donijelo? Donijelo nam je puno. Hrvatska je članica Europske unije, to je donijelo gospodarske, financijske i različite druge koristi. Isto tako, to je prilika da Hrvatska koja je mala i po europskim standardima, a po svjetskim da ne govorim, dakle da može utjecati na neke procese koje su globalne, koje se događaju i koje se tiču i našeg kontinenta, ali i šire. Dakle, nemamo granice prema drugim članicama Europske unije. Naši građani mogu otići i raditi bilo gdje to žele bez nekih komplikacija, dozvola i tako dalje. Dakle, to su sve dobrobiti. Od onih možda banalnih poput da nema roaminga, do onih da evo, i robe i usluge slobodno kolaju. Ono što smo mogli i o čemu moramo kritički razgovarati jest da Europska unija nije samo bankomat, kako naša politička elita često doživljava Uniju. A kada je, tada moramo, zapravo sve ovisi o nama. Poput slogana jedne stranke iz izbora, sve je na nama, tako je i ovdje sve na nama. Kako ćemo taj novac utrošiti? Žao mi je reći to, više puta sam rekao da europski novac ne trebamo nužno trošiti na društvene domove, svlačionice lokalnih NK klubova, za betoniranje, za beton i staklo koje niču okolo, nego moramo razmišljati o projektima koji imaju dugoročniju dodanu vrijednost, poput poduzetničkih centara, infrastrukture koja će privući industriju, koja će privući gospodarstvo, ulaganje itd. itd. Dakle, moramo, po meni, ovo je prilika da razmislimo zapravo o našim dugoročnim ciljevima unutar Unije. Moramo se naviknuti da ne razmišljamo samo o okvirima Hrvatske, nego i o okvirima kontinenta. I moramo jako biti pažljivi kako taj novac trošimo koji dobivamo, gdje ga kanaliziramo, ne da ga potrošimo bez veze, ne da je helikopterski i da ga bacamo kroz prozor, već da on nakon nekog vremena donosi i dodanu vrijednost. Što se tiče proslave, mislim da nije vrijeme za nikakve velike proslave, niti skupa događanja, da smo to mogli obilježiti recimo svečanom sjednicom Hrvatskog sabora. Mogli smo, recimo to bi bio način, ali dobro, imali smo predsjednicu Europskog parlamenta koja je to došla, biti će čitav niz drugih manjih nevezanih i vezanih događanja, poput i večeras organizacije Europskog parlamenta, predstavništva Europskog parlamenta u Hrvatskoj, tako da mislim da smo dostojno obilježili. Da se dovežem na naš prvi odgovor, smatrate li da smo propustili priliku da u realan sektor, u neke nove strojeve, tehnologije, znanja, privučemo novac? Mislim od toga, mislim, puno gradi ove neke javne infrastrukture koja je zapravo luksus. Pa da se i ko je za to odgovor što je tako omjer? Da se mi razumijemo, neki infrastrukturni projekti su dobri i trebaju se napraviti. Neki su vam preduvjet uopće da bi mogli privući neke ozbiljnija gospodarska ulaganja. Međutim, puno toga smo ulagali u stvari koje su, kao što vi kažete, luksus, zapravo nisu dodana vrijednost, barem ne dugoročno. Zašto gradimo biciklističke staze ako ih u Slavoniji neće imati ko koristiti? Zašto gradimo društvene domove u praznim selima? Zašto ne izgradimo poduzetničku zonu, ne znam, ili nešto treće, što bi vratilo život u to selo? Pa bi mu onda trebao i društveni dom i biciklistička staza. A ko je tome kriv? A teško je tu upirati prstom. Ono što čemu ja isto često govorim, to je da nam nedostaje dugoročne vizije u svemu. Znači, ništa ne planiramo izvan okvira sljedećih godinu do dvije, a treba nam strategija za 15 godina, za 20, za 50, i što se tiče gospodarstva, i demografije, i imigracije, i emigracije. Dakle, mi to ništa nemamo.